Za koji trenutak sa zagrebačkog Zrinjevca trebao bi krenuti ženski marš koji se održava u sklopu medijske kampanje za izbore za Europski parlament 2014. Kampanja nazvana Iskoristi svoju moć, donesi odluku, poziva vas da 25. svibnja izađete na birališta i utječete na budućnost Europske unije, ali i Hrvatske. A danas za početak nalijepite brkove, promarširajte kroz centar grada i dajte svoj doprinos rodnoj ravnopravnosti u Republici Hrvatskoj. Na Zrinjevcu nas čeka naš Krešo. Tako je, dobar dan Domagoj, dobar dan poštovani gledatelji sa do maločas vjetrovitog Zrinjevca. No evo, vjetar kao da je znao, sad treba početi ženski marš, pa je sve stalo, sunce je granulo. A zašto uopće ženski marš? Nije dan žena, nije ni majčin dan, evo, to je prvo čega sam se sjetio, zna Anita Juka iz Otvorene medijske grupacije. Vi ste organizatori ženskog marša koji će uskoro krenuti. Zašto? Pa evo, prije svega dobar dan svim gledateljima. Znači, mi smo današnji marš organizirali kako bi skrenuli pozornost javnosti i građana grada Zagreba na jednu raspravu koja se danas održava u Europskom domu. A rasprava se održava na dvije teme, žene u poduzetništvu i žene u medijima. To je tek jedno od prvih događanja koja će se događati u sljedećih nekoliko dana. To je znači prvo događanje na temu ravnopravnost spolova. Sutra ćemo se baviti sa europskim kulturnim identitetom. U subotu ćemo se baviti zapošljavanjem mladih, a utorak se bavimo zaštitom okoliša. A sve u okviru kampanje izlaska na europske parlamentarne izbore. Što još želite postići? Nije to valjda jedini cilj? Pa, to nije definitivno jedini cilj, ali kao što znate, prošle godine izlazak na europske parlamentarne izbore bio izuzetno nizak. U Hrvatskoj izašlo 20% birača i Hrvatska je po tome druga zemlja po najmanjoj izlaznosti na izbore, odmah iza Slovačke. U Slovačkoj izašlo nešto manje od 17%. Cilj nam je osvijestiti građane o nekim gorućim temama u Hrvatskoj kojima se bavi Europski parlament, a to su po nama upravo ove 4 teme koje smo odabrali. Danas govorimo o ravnopravnosti spolova. Tu smo okupili mlade djevojke i muškarce da se pridruže ovom maršu koji smo malo i duhovito nazvali Što je žena bez brkova. Marš kreće sada nakon ovog javljanja. Kamo ćete se zaputiti i što nakon marša? Marš kreće odavde, znači od Zrinjevca. Idemo prema Cvjetnom trgu. Tamo nas čekaju volonterke na našem štandu koje su okupila još djevojaka. I nakon toga idemo u Europski dom gdje će biti rasprava o ženama u poduzetništvu i ženama u medijama. Imamo sjajne sugovornice. Tu je Sanja Sarnavka iz Baba, tu je gospođa Višnja Ljubičić, Helena Štimac-Radin, gospođa Jasminka Keser i bit će izuzetno živa i zanimljiva rasprava. Nakon toga vas sve pozivamo u studio smijeha gdje će biti The Man Show, gdje stand-up komičari izvode show koji govori o odnosu između muškaraca i žena na duhovit način. Hvala vam na razgovoru, želim vam uspješan marš. Spomenuli ste i gospođu Sanju Sarnavku iz udruge Babe, Kuće ljudskih prava. Gospođo Sarnavka, vi ste oštar borac za ravnopravnost spolova. Prvo što ste primijetili kad ste stigli ovdje na Zrinjevac je da je malo sudionika i sudionica. Da. Što bi moglo biti uzrok? Zašto? Pa ja se nisam začudila i ja sam samo očekivala da će organizatorice možda otići u neku školu pa ono po sili zakona dobiti više ljudi. Kod nas je evo uvriježeno, osim kad se ne radi o osobnom egzistenciji, znači kad nema plaće i kad nema se što jesti, onda jedino ljudi izlaze van, a nažalost za sve nekakve aktivnosti koje su vezane uz opće dobro i nekakvu promjenu, tu ljudi uglavnom nema. Evo, marš je i krenuo. Mislite li da ovakva okupljanja uopće nešto mogu promijeniti? 2014. je, a mi dalje u Hrvatskoj raspravljamo o nekim nevjerojatnim pitanjima kad je ravnopravnost spolova u pitanju. Pa evo, mi smo imali nedavno izjavu premijera, koji dolazi iz socijaldemokracije, znači navodno, i koji je izjavio da su krivi svi muškarci, ali se ne ponašaju tako. Znači ono što ispadne zaključak da se ponašaju kao žene, a to je po njegovom, kako je to zazvučalo, vrlo negativno. Ne? Prema tome mi ne mijenjamo stvari, mijenjamo ih jako polako.
tako, ali ono što bi bilo važno znati za ove parlamentarne izbore, znači da ljudi promisle, a pogotovo bi to trebale žene koje bi se trebale boriti za svoja prava i promjenu statusa, a to je da se ne dogodi kao što se dogodilo u prošlom sazivu, znači da naše neke parlamentarke koje su se dobro uhljebile glasaju protiv Zuber izvještaja u kojem se govorilo u kojim su sve područjima žene diskriminirane u odnosu na muškarce. To je kada je riječ o izborima za Europski parlament, ali što promijeniti, ukoliko se to uopće može kratko reći, u našem dvorištu, pa da bi ova tema jednog dana postala suvišna? Pa nakon ovoliko mog aktivističkog rada čini mi se samo da bi neka promjena čipova u glavama mogla promijeniti situaciju, jer stalno ponavljam, ovako lijepa prekrasna zemlja, a ovako čudna događanja, ovo siromaštvo, ovo beznađe, nešto ne štima sa nama, mislim, a što ja naravno nisam ekspertica, jer ja vidim da meni nije teško unatoč tom beznađu, ja ću se i dalje boriti, ali da nas je 1000 ili 10.000, onda bi se promjena i dogodila. I za kraj, ukratko, kada je ravnopravnost spolova u pitanju, je li danas, ne mora nas tješiti, nije idealno, ali je li danas bolje nego prije 10, 15, 20 godina? Pa u nekim stvarima da. Je li svijest veći? Pa je, definitivno. Imate sad mlađe žene i mi radimo dosta sa mladim ženama. Mislim na muškarce. Pa i muškarci, definitivno. Evo, mi smo sad radile u Vukovaru sa upravo tehničkom školom i mogu vam reći da smo imali u ovim drugim, trećim razredima srednje škole gdje su samo dečki, da smo imali katkada bolju reakciju nego što ih dobivamo od žena. Mislim, evo, i to je tužna poruka da se žene trebaju osvijestiti. Hvala vam lijepa, pobjeći će vam marš, mi ćemo vas, hvala vam na razgovoru. Eto, Domagoj, dragi gledatelji, čuli ste, ženski marš ulicama Zagreba je krenuo. Eto, iako je davno počela borba za ženska prava i ravnopravnost spolova, daleko je od kraja. Hvala lijepa, doviđenja. Hvala tebi, Krešo.